48 Urofro Aktivnosti na odmoru Ferie aktiviteto Je li plaža čista? Er stranen ren? Može li se tamo kupati? Kan man bade der? Nije li opasno tamo se kupati. Er det ikke farligt at bade der? Može li se ovdje iznajmiti suncobran? Kan man låne en parasol her? Može li se ovdje iznajmiti ležaljku? Kan man låne en ligestol her? Može li se ovdje posuditi Jarmats. Kan man låne en båd her? Ja bih rado surfao, surfala. Jeg kunne godt tænke mig at surfe. Ja bih rado ronio, ronila. Jeg kunne godt tænke mig at dykke. Ja bih rado skijao, skijala na vodi. Jako ne gotchenke mai astopovenski. Može li se iznajmiti daska za surfanje? Kelmen lait surf pret. Može li se iznajmiti oprema za ronjenje? Kelmen lait de uztur. Mogu li se iznajmiti skije za skijanje na vodi? Kan man lege vanski? Ja sam tek početnik. Ja er kun begynder. Ja sam prosječno dobar, dobra. Jeg er mellem Gud. Snalazim se već s Jeg ved allerede, hvordan man gør. Gdje je žičara? Wo er skiliften? Imaš li sa sobom skije? Ha tu da je skimel? Imaš li skijaške cipele sa sobom? Ha tu da je